Ćao ljudi, u ovom klipu ću vam pokazati kako da napravite tekst sa svojim imenom kao u Minecraftu. Sajt se zove textcraft.net, znači ne treba vam nikakav program, ništa. I ovdje imate ova tri polja. I sada prvo polje, recimo kucamo aggressive i sada evo ovako ispadne, kliknite create, to create je u stvari kao refresh. I sada vidite ovdje tekst, vi možete da mijenjate koliko hoćete da bude veliko, možete preveliko čak, ali large je najbolje. I sada ovdje možete fontove da birate, ja ću ovaj klasičan, i ovdje teksture, koliko ja znam, sad trenutak da nađem, evo ovo, create, i ovako nešto ispadne, pa ispod ukucam key. I sada ovdje isto možete vidjeti, evo će ovaj Stonecraft, ta boja, spadne ovako, samo što je to malo, možete ga povećate, pa sad recimo ovdje zadnje možete da ukucate, evo ovo, ta boja, tako. I možete da eksperimentišite sa bojama. Ovdje možete da vidite kako izgleda na različitim pozadinama. Ovdje ispod fontove, ovdje ja mislim možete da skirate još fontove. I ovo su vam uputstva, ali šta ću vam pustiti kad ste sad pogledali. Ovdje ako ovo znači recimo to je debljina teksta, recimo 7 piksela je, vidite kako ovdje govno ima kao okvir, to je u stvari okvir. Sad možete imate none, što po meni uvijek najbolje izgleda. Ako hoćete da ga skinete, kliknite download, će se odvede na drugu stranicu. Ako ne počne ubrzo, onda samo kliknite ovdje, će da se skine. Sad što, i evo ga, to je tako ispalo. A sad ja imam ovdje beše još jedan. Evo kako izgleda to drugo. Ovo mi je prvi tekst i planiramo ovo je baš ovdje da koristim. Ne morate vi isključivo isključivo Minecraft fontove možete napraviti vezano, evo kao što sam je za TF2 kanter i tutoriale. I to je to za danas, idemo se u sljedećem klipu, ćao.